Dobar dan, ja sam Ema, vaša e-mirovinska asistentica. Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje u suradnji s Familijen Kase organizira dane otvorenih vrata doplatka za djecu u Hrvatskoj i Njemačkoj. Dani otvorenih vrata održat će se 15. i 16. listopada 2019. od 9 do 16 sati u prizemlju Središnje službe Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje Antuna Mihanovića 3, Zagreb. Svi zainteresirani mogu neposredno dobiti detaljne informacije o ostvarivanju i korištenju prava na doplatak za djecu u skladu s pravnim propisima Europske unije, kao i informacije o statusu rješavanja predmeta za ostvarivanje prava na doplatak za djecu u koji su uključene Hrvatska i Njemačka. Ako ste zainteresirani za dobivanje informacija o ostvarivanju prava na doplatak za djecu u Njemačkoj, molimo vas da dolazak najavite elektroničkom poštom na adresu dominik.medved@mirovinsko.hr ili telefonom na broj 01 4595 335, najkasnije do 14. listopada 2019. Na dane otvorenih vrata obavezno treba donijeti identifikacijski dokument, osobnu iskaznicu ili putovnicu, a možete ponijeti i drugu dokumentaciju koja se odnosi na ostvarivanje prava na doplatak za djecu. Dobrodošli!